inspirativno. Inspiracija ste danas svim ovim ženama različitih naraštaja. Ja bih htjela zapravo da nam kažete zašto je važno pospremiti glavu i o čemu govori vaša knjiga? Hvala vam na pitanje, kao i na lijepim riječima, na vrlo smislenom pitanju. Knjiga je odličan supletnik programa pospremiti glavu. Nije nužan uvijek. Knjiga je od samih čitatelja i čitateljica diljem svijeta našeg govornog područja, iako je sad prevedena i na engleski, da ozdravlja cijeli svijet. Knjiga je u stvari alat za život. Knjiga je škola za život koju nismo podučeni mi u jednoj drugoj školi, a dok sami svladamo te lekcije, obično krivo tretiramo rane koje su nam nanesene, te se tek kasnije suočavajući s posljedicama tih rana vidimo da nešto duboko nije u redu. I onda je na nama da li ćemo krenuti rasplitati klupko rana na ispravan način, što je vrlo teško jer je bogata distrakcija krivih načina tretiranja rana. I ja sam željela ponuditi kako knjigom, tako i programom, jedinstven program samo napretka, tako jedinstveno štivo ovome svijetu za iscijeljenje, za rast i put samo napretka kakav ne postoji. Program je bez konkurencije, on nije ništa što koketira s nekim dalekoistočnim metodama, isto tako nije ništa što već postoji, nije psihologija, psihoterapija, on je temeljen na antropologiji, teologiji, bioetici i filozofiji. Su kreatorica i znanstvena poluga programa je moja kćer, Brigita, kao što je i urednica knjige. A ja sam, kako će ona reći, mentorska i iskustvena, pedagoška poluga tog programa. Tako da sam ja danas potpuno sve svoje karijere i kao 4 različita zanimanja zaokrenula u ono što sam se ugodno iznenadila koliko ima ljudi koji zaista žele ne tražiti izvuč, nego uzeti prave alate za ispravan, hrabar život, za put, istinu i život prema dobru svelikim. Hvala vam najljepša i evo, u stvari vrlo korisni savjeti koji će mnogima pomoći. Ja bih sada